To on ide u neku tri faze. Znači, vi prvo pitate, ono, ok, što je za tebe obilje, buf, novac, šta, hoću više, više, hoću više novca. Ok, onda malo još to razmotrimo i onda shvatimo da u tu prvu kategoriju, osim novca, hoću pare, ipak idu još neke druge stvari. Znači, ono što mi zapravo želimo su ne samo pare, nego i ljubav, i obitelj, i prijatelje, i zdravlje, ali sve se to svede na okolnosti, znači na neke naše životne okolnosti. Znači, kad pitate ljudima, ok, želiš manifestirati obilje, kakvo obilje, oni uglavnom krenu od okolnosti. Zdravlje, novac, međuljudski odnosi, prijatelji, obitelj, tako dalje. Onda, nakon kraćeg razmišljanja, ako malo navodite ljude, lako ih je dovesti do toga da shvate da zapravo je sve to iz ove prve kategorije samo alat za nešto što možemo nazvati sreća. Znači, ti zapravo ne želiš manifestirati hrpu para. Zapravo ne. Ti želiš, u konačnici želiš biti sretan. A pare i prijatelji i zdravlje i obitelji, to su samo alati koji će ti pomoći da tamo dođeš. Ok, sve to već bolje. Znači, makli smo se sa okolnosti na sljedeći nivo koji je stav prema okolnostima. Znači, sreća je stvar stava prema okolnostima. Evo recimo kad smo već pričamo prvenstveno o novcu, možemo se ostati na tome. Za nekog Amerikanca $500 neće mu to bitno promijeniti životnu sliku, osim ako je baš jako, jako, jako siromašan. Tamo $500 je, mislim, ok, neka suvisla količina para, ono, možeš kupiti smartfon, ali neće ti to promijeniti životnu situaciju drastično. Postoje mjesta na svijetu gdje će ti $500 bogatstvo, gdje će to nahraniti cijelo selo u 2 godine. Znači, naš stav prema toj ideji $500 i okolnosti koje ga prate su zapravo rezultiraju time da nas nešto ili čini sretnim ili ne. I drugim riječima, želiš manifestirati obilje, obilje čega? Sreće. I onda neki shvate da postoji i treći nivo. Većina ostane na drugom, mnogi ostanu i na prvom, pa kažu pare, ljubav, okay. Ali postoji treći nivo, a to je spiritualni nivo. To je, ti želiš zapravo manifestirati svoju svrhu i smisao. Ti želiš poduzimati akciju koja te inspirira, raditi posao koji je tvoja strast i veselje. To onda više nije posao, to je onda plaćeni hobi. I kad si stalno na plaćenom hobiju, onda si stalno na sabatikalu, stalno si na godišnjem odmoru, nemaš se od čega odmarati, jedva čekaš poduzeti akciju koja će ti u konačnici donijeti neke pare, ali koja te veseli, koja te inspirira, koja je za tebe čast, povlastica i zadovoljstvo. I to je ono što vam se zove dharma u istočnim tradicijama. Dharma je tvoj spiritualni put. Zapravo, osnovna definicija riječi dharma je univerzalni zakon. Međutim, to dolazi iz sanskrta. Sanskrt je jedan zanimljiv jezik, konceptualni jezik, i vrlo često za istu riječ imate nekoliko mogućih, ajmo reći, prijevoda koji su svi na neki način povezani. Znači, osnovna značenje riječi dharma je univerzalni kozmički zakon, ali može značiti i bilo koju spiritualnu tehniku, bilo koje spiritualno učenje. Možda ste čuli Budino učenje je Buda dharma. Buda dharma, znači Budina dharma. Dharma je učenje koje je konzistentno, odnosno u skladu sa univerzalnim kozmičkim zakonom. Ali jednako tako, dharma znači i tvoj osobni spiritualni put. Jednako tako i bilo koja metoda koja te do toga može dovesti. Tipa meditacija, tipa slijedi svoju strast. Znači, sve je to dharma. Kad radiš ono zašto osjećaš da si inspiriran, zašto osjećaš da ti je čast i povlastica, zašto osjećaš, ne osjećaš nikakvu težinu oko toga, jedva čekaš
podijeliti svoj taj talent s drugima, jer vidiš da je drugima to korisno i osjećaš da nemaš pravo uskratiti drugima svoje plodove ili talente ili veselje ili strasti, ti živiš svoju darmu, ti živiš svoj spiritualni put i kao bonus dobiješ nešto što, malo je to teško prevesti, Englezi to zovu flow state, to, Kinezi su to zvali Dao, to je slijediš struju života, odnosno tvoje više ja, tvoj spiritualni dio te navodi, cijelo vrijeme te navodi kuda da ideš, šta da radiš, kroz inspiraciju, kroz strast, kroz radoznalost, kroz veselje, kroz sreću, te navodi najkraćim mogućim putem do više od samog sebe, do ekspanzije samog sebe, jer će ti to, znači, raditi svoju strast, te ubaci u stanje gdje ti se sinhroniciteti sami otvaraju vrata, gdje ti resursi sami dolaze, gdje više ne brineš ni o parama, ni o klijentima, ni o bilo koje od ovih, mamo reći, materijalnih stvari, jer jednostavno živiš život kakav osjećaš da trebaš i radiš ono zašto si se na kraju tu inkarnirao. To je cijela ideja. Ispuniti smisao svoje inkarnacije.